Tjelesna temperatura se može ispravno mjeriti na više načina, zavisno od dijela tijela na kojem tu temperaturu mjerimo. Najčešće mjerenje je pod rukom ili u aksili. Drugo mjesto od najčešćeg mjerenja je pod jezikom, a isto tako temperatura se može mjeriti rektalno, te timpanometrijski, znači u uhu. U uhu se mjeri sa posebnim instrumentima, kod kojih je strašno važno da taj instrument u uhu bude pravilno postavljen, znači da on stvarno mjeri temperaturu na samom bubnjiću. Tu metodu smatramo dobrom orijentacionom metodom, iako ona ne daje uvijek idealne i točne vrijednosti. Ona je vrlo brza i postiže znači, trenutno mjerenje i bude nam izvrsna orijentacija i kod male djece ona je apsolutno metoda kojom možemo se dobro orijentirati, ali uvijek trebamo imati na umu da ona ne daje uvijek sigurne rezultate. Znači, koji puta kad ta metoda pokaže da su vrijednosti uredne, one mogu biti povišene.